Sad idemo još jednom. Dobro večer svima. Znači, mnogi vjeruju da joga je nešto veoma teško. Znači, vidu se oni koji pa imaju odlična tijela, pravo neke pozicije koje izgledaju kao da će da se slome i tako dalje. I zbog toga mnogi kad čuju moju stranicu Yoga Maxim vjeruju da to oni ne mogu, da neće uspjeti, da nije ništa to za njih. I zbog toga bih volio samo začas da vam objasnim, yoga je u suštini jedna velika riječ koja pripada nauci da tijela, ali i nauci uma. Yoga je isto jedan način života, znači kako se hranimo kroz tu nauku će da se promijeni. Polako ćemo da počnemo da slušamo svoje tijelo, da osjetimo to što nam što ubacujemo u sebe. Jednostavno, yoga ti daje mogućnost da što blaže osjećaš i zapravo što jače, ali što dublje uđeš u sebe i tako da možeš i da osjetiš onu hranu koju si jela ili neke stvari, da li su ti stvarno važne u životu, da li treba paziti na one stvari koje su me prije neke brige stvarale. Yoga će da te dovede način takvog života, da te dovede do sve više i više odgovora šta je u suštini važno da smo srećni. I to je što mi pratimo. Mi želimo da sve više dođemo do tog mjesta koji živi u nama, koji zrači tu sreću, koji zrači sigurnost, ljepotu, koji će da nam govori da je sve u redu, da nemamo šta da se brinemo, da mislimo mnogo. I to mjesto u nama živi. I kroz ove vježbe koje mi radimo, mi sve lakše i lakše nalazimo put do tog mjesta i šta radimo, oživljavamo ga opet, vraćamo ga unazad da bi on za nas počeo da u našu korist radi i preduzima naš život, a ne samo ta glava koja stalno hoće da se dokaže, da pokaže svoje znanje, da, da sudi svakome i svačemu, svašta što vidi, ta glava bi volila odmah da presudi. Međutim, kad počnemo da vježbamo i da se upoznamo u tu drugu stranu koja živi u nama, ona već od sebe zna da je sve u redu, da sve prihvatamo, da ljudi oko nas, kakvi takvi su, oni sami od sebe moraju da nađu iskustva i puteve. Znači, nemamo više potrebe da počnemo da sudimo drugima, pošto život sam od sebe to najbolje zna. I to je to u suštini, ljudi, šta ćemo i danas da radimo. Danas da vam pokažem ove četiri vježbe za tijelo. Znači, i dalje počinjemo da osjećamo tijelo. Tijelo koje nosi i život. A život nije samo jedna riječ napisana život, već život ima osjećaj. I to ćemo veoma brzo da osjetimo kad smo u jednoj vježbi. E, danas jedna od tih četiri vježbi jeste malo, ne bih rekao teža, ali neobična je i dovešće nas lagano u jedan osjećaj stresa. Zato što kad god nam je nešto neobično i kad god počnemo da dođemo u to mjesto gdje nismo sigurni, onda glava veoma brzo se pojavi i želi da nam govori šta i kako i gdje i voli tu moć da nam oduzme baš tad kad nam nije lagano. Od prvo ćemo da se otvorimo. Evo ovdje, kad mi sjedimo u ovoj poziciji, mnogi ljudi, prvo mene gledajte, pa ću ja da objasnim ove četiri vježbe. Znači, ova pozicija nije lako. Znači, i meni je trajalo dugo dok sam je uspio da mi više ništa ne boli, da me ništa ne rasteže, da sam udoban u ovoj poziciji. Za nju treba vremena. Zato ćemo danas da se raširimo ovdje, da ovaj dio ovdje rastegnemo, tako da kad budete dobili zadatak za ovu nedjelju do sljedećeg četvrtka, kad budete vježbali ove vježbe danas,
ovaj dio će sve više i više da ide u taj položaj, da zna gdje hoćete sa njim i da vam pomogne od dana kroz dana da sve lakše i lakše se ovdje otvorite i ovaj dio će da vam pane lakše. Jednostavno ćete uspjeti da sjedite u ovaj položaj duže. Prvo pogledajte me, prva vježba će da bude, znači desna noga leži na podu, a lijeva je ovdje na nozi gore, odignuta, a lakat ruka lijeve strane će da pritisne ovdje i slobodno glavu ćemo ovdje da je stavimo i da se pružimo naprijed. Evo ga, vidite. Znači, kad dođemo u ovaj položaj, naša težina će da padne i da nam stavi ovdje pritisak i rastezat ćemo ovu stranu. Šta je bitno, ljudi, kad stignemo u ovaj položaj, kao i što uvijek radimo svake nedjelje, da jako udahnete, da sadržite i da dugo izdahnete. Znači, uvijek sadržite malo taj vazduh, 2-3 sekunde i onda tek izdahnete do kraja. Kad stignete na kraj, saslušajte prvo taj kraj i to rastezanje, osjećaj tijela, 2-3 sekunde i onda opet udahnete, napunite se. To je mnogo važno dok smo u svakom položaju joge da tu vrstu disanja nikad ne zaboravite. Onda ćemo da se vratimo odavde i naravno na drugu stranu isto. Da stavimo desnu nogu na lijevu i da otvorimo ovu stranu. Da? Kad izađemo iz te vježbe, ćemo kao i, ja mislim, prošle nedjelje smo radili onog leptira. Leptir je kad noge povučemo prema sebi, ali danas naš leptir izgleda drugačiji. Danas će naš leptir noge da nađe naprijed, isto će da se dotaknu, samo više naprijed će da budu od nas, da, i sa rukama ćemo polako da vidimo gdje su granice. Znači, bitno je, ljudi, da ne boli, ali smije da se osjeća to rastezanje i da dođete neđe do vaše granice i da jako udahnete, da sadržite i da izdahnete. E, taj položaj ćemo da držimo kao i u yin jogi, malo duže, znači pa neki 3-4 minuta ćemo sigurno da budemo u ovom položaju i da dišemo. To će da nam pomogne da ovdje se otvorimo što više. Onda idemo u sljedeću vježbu, koja je jedna kombinacija, na njemačkoj se zove krava i mačka. Zbog čega je krava i mačka? Zato što krava ima leđa koja padaju na dole, a glava je na gore. Da? E, ovaj položaj znači udahniti, a mačka, sigurno ste gledali nekad kad se rasteže, ona povuče bradu prema prsima, grudima i leđa su na gore. E, u ovom položaju izdahnemo. Znači, udahnemo i izdahnemo. Udahnemo i izdahnemo. E sad, kad nju završimo, idemo u tu malo težu vježbu koju sam vam objasnio i ona će da vas dovede malo u stres situaciju. I gledajte šta je to. Da prvo desna ruka ode malo više u sredinu, a lijeva ruka se podigne u visinu i otvori nam lijevu stranu. I u ovom položaju dišemo sad. Pa jedno 3-4, najviše 5 puta, ali isto onaj jak uzdah. Znači, jako udahnemo, sadržimo i onda izdahnemo do kraja. I kad to uradimo, onda ću da najavim ruku sada između
tijela i desne ruke koja pada ovde i vidite lijevo rame će da legne na pod i glava na desnu stranu. I u ovaj položaj ćemo da ostanemo nekoliko uzdaha, izdaha, znači nekoliko puta ćemo i da u ovom položaju da dišemo i kasnije se vraćamo još jedno, vratimo se gore i u ovaj položaj. I tako još jednom na desnoj strani, znači udahnemo i kasnije ću da najavim izdahni, desna ruka između lijeve i tijela i legnemo na pod. I ovdje dalje dišemo. Kad se vratimo iz nje, ćemo još da ostanemo u ovom položaju kad udahnemo i izdahnemo. Ja ću to da vam najavim, znači ništa ne brinite. Kad izađemo iz tog položaja, sjednemo prvo na noge, pogledajte da li će vam biti moguće da vam ne boli. Ovdje ćemo ostati 2-3 uzdaha, izdaha, znači i tu ću da vam najavim. Kad dođe vrijeme da glavu oborite prema podu, ruke su pozadi i ovdje u ovaj položaj koja se zove isto pozicija djeteta, ćemo da dalje dišemo. I kad vam ja najavim, onda ćemo da se vratimo u ovaj položaj. Eto. Znači, pripremite se na vaše mjesto, gdje vam je udobno. Vidite da isključite mobilne telefone, zapravo da ih ostavite na stranu, da vam niko ne smeta sad u ovim narednim 35 do 40 minuta. Da imate mir svoj. Ajde, uspravite se kako treba. Zatvorite oči jedan tren i prvo diši na prirodan način, što znači osjećaj kako se tijelo puni i prazni. Kako se grudi dignu i spuste. Onda ćemo početi. Otvori oči. Lijeva noga ide na desnu ovdje gore. Pogledaj koliko ona sama od sebe se može da spusti. Tijelo nam je još uvijek pravo. Lijeva ruka stavimo ovdje ispod koljena. I glavu ovdje na našu lijevu pesnicu i idemo naprijed sa cijelim tijelom. Sa cijelim tijelom zatvori oči i uđi sad u taj osjećaj i spoj taj osjećaj sa svojim disanjem. Znači, jako udahneš, sadržiš i izdahneš do kraja. Kad stigneš na taj kraj, saslušaj 2-3 sekunde taj mir i tek onda opet udahni. Pokušaj da ujediniš disanje sa rastezanjem. Postani jedno.
Kad god želiš, kad izdahneš još malo više da se pružiš zapravo da staviš pritisak na tu nogu, da vidiš da li može još malo tu granicu da promijeniš. Kad izdahneš. Sljedeći put kad izdahneš, vratimo se, pružimo se. Lijeva noga i desna noga pružimo naprijed. Malo se olakšamo. Bravo. I sad idemo na drugu stranu. Lijeva noga ide na pod. A desna noga je gore. Desna ruka, lakat. Pa nabutuje. Znači nije na koljenu, već je ispod koljena na, gdje nam je but. Da. Glava na pesnici. I opet idemo naprijed. Zatvori oči i pokušaj svaki mali osjećaj da ga spojiš sa disanjem. Taj trenutak samo da, si u sebi, znači nigdje ne lutaš, samo u tijelu. Osjećaj tijela i osjećaj disanjem. Kad god udahnemo, to je simbol jačine, znači kiseonik se puni, i dopustite 2-3 sekunde kad ste se napunili da on radi za vas. Ne zaboravite da kiseonik, on može, kad mu dopustite 2-3 sekunde, sve više u tvoju korist da ti spomogne. Znači nemoj odmah da ga izdahneš. I također kad izdahneš, kad stigneš do tog kraja, 2-3 sekunde taj mir neka utiče u tebi. I sljedeći put kad izdahnemo, vratimo se sa izdahom. Da. Pružimo noge, oboje, malo ih olakšamo. I dalje dišite. Znači, ako želite da zatvorite oči slobodno, možete kroz cijeli ovaj čas da zatvorite oči ako želite. Tako će vam lakše da bude da uđete u to vaše tijelo i taj osjećaj. E sad idemo noge zajedno, spojite i vidite da ih malo naprijed od sebe stavite. Znači, slobodno da ima pa nekih pola metra između vas. Sa ispruženim tijelom idemo unaprijed.
i nađi svoju granicu, zatvori oči. I kad misliš da si došla na toj granici, onda sadrži taj položaj i počni da dišeš. Jako. Udahneš. Sadržiš 2-3 sekunde i tek onda izdahneš do kraja i saslušaj kraj. 2-3 sekunde i tek onda udahneš. Mnogo važno. Spoj tijelo i duh. Kad god ti glava nešto hoće da kaže, ti slobodno dopusti, ali vrati se svojoj vježbi. Vrati se disanju. Vrati se osjećaj, rastezanje. Pogledaj da li ti dopušta tijelo da sve više i više se raširiš. Da padneš u tu vježbu. Probaj da isključiš glavu načisto. Bravo. I kad se sljedeći put, kad izdahnemo, vratimo se, pružimo se opet nazad. Dignite se. Nek su vam oči još zatvorene, dalje dišite. Na prirodan način dišite, nek su vam oči zatvorene, pružite noge naprijed i nek su vam dalje oči zatvorene. I diši. Osjeti sad kako se tijelo osjeća. Možda pritisak koji će vam malo da se javi i slobodno i njega saslušaj. Bravo. Idemo dalje. Sljedeća vježba. Prvo uzmi položaj ovaj. E sad, udahnemo u leđa krave. Udahni, udahni, glava se digne, donja leđa panu prema podu, sadrži. I sad izdahnemo, dignemo se gornja leđa prema plafonu, brada prema grudima.
izdahnemo do kraja i opet udahnemo u drugi položaj, vratimo se, udahnemo, udahnemo, sadrži i izdahnemo. I ajmo dalje, sad ti nastavi sa svojim tempom, tvoja brzina, ti odlučuješ kada ćeš da udahneš i kad ćeš da izdahneš. Prati sebe, da li možeš da isključiš glavu kroz ovu vježbu. Da li je moguće da ne samo tijelo osjetiš, ali i da vidiš da ti glava ne smeta, misle ne dolazi. Kroz spajanje, disanje i rastezanje. Ovdje aktivacija tvoje pršljeni, znači imamo 24 pršljenja i svaki jedan od njih se sada miče u ovu stranu, znači naprijed i nazad. Oni nam spomažu da smo uvijek uspravni, da idemo kroz život pravo. E sad ćemo mi malo da vratimo nešto njima, znači kroz ovu vježbu oni će u ovaj položaj da idu i naprijed i nazad. Kad izdahnemo sljedeći put, vrati se u ovaj pravi položaj i desnu ruku malo više prema centru, prema sredini, tako da može da da balans, a lijeva ruka se digne prema plafonu. Pokušajte da dignete lijevu ruku prema plafonu. Da li je moguće da sadržite ovaj položaj? I sad počni da dišeš. Jako nije lako, jako je stres. Neki sad koji želi glava da nam kaže, pokušaj da ga izbaciš iz sebe. Diši što jače. Udahni jače, izdahni još jače. I vidit ćeš da će ti lakše pasti da držiš ovaj položaj. Sljedeći put kad izdahneš, vrati se, lijeva ruka ispod desne ruke i tijela, tako da ti lijevo rame legne na pod i glava isto. Glava ide na desnu stranu, kao i lijeva ruka. I sad leži tu i diši dalje. Zatvori oči. I osjeti svoje disanje koje ti upravljaš, malo jače udahneš, sadržiš i duže izdahneš do kraja, do kraja, do kraja. I saslušaj taj mir. Mnogo važno, ljudi. Uvijek se posjeti te vrste disanja kad god si u vježbi.
I sljedeći put kad izdahnemo, vraćamo se u ovaj prvi položaj. Idemo, udahnemo, desna ruka, prvo lijeva opet stavite na centar. Desna ruka se diže prema plafonu. I dišemo dalje. Jako udahni. Izdahni. Pojačaj svoje disanje u ovom položaju. Kad god je malo teže nešto u životu, da ti se podsjeti tijelo da sad u taj trenutak malo jače dišeš i da možeš da regulišeš taj stres, tu nezgodu kroz disanje. I što više vježbamo ovo, što lakše će da nam pane i kad nekad u životu nešto teško nam se čini, vidit ćete da će tijelo samo od sebe da vam pomogne da diše jače i da vam olakša tu situaciju. Sljedeći put kad izdahnemo, idemo opet desna ruka sad kroz ovu rupu između lijeve i tijela. Rame desno legne na pod i glava isto gleda na lijevu stranu i odmaramo u ovaj položaj. Diši dalje. Bravo. Sljedeći put kad izdahneš, vratimo se u naš prvi položaj. I sad još jednom ti u svojoj brzini, naše pršljenje, daj ih. Još jednom aktiviramo, udahnemo u leđa krave i izdahnemo u leđa mačke. Bravo. Onda se vratimo i sjednemo sad na naše stopala, na noge. Zatvorite oči i diši prirodno, na prirodan način. I ovdje uvijek će da se pritisak pokaže sam od sebe. Znači, slobodno saslušaj ga kako se sad tijelo osjeća. I idemo sad glavu i tijelo prema pod. U poziciju djeteta. Ruke su pozadi. Kad smo došli u ovaj položaj, vraćamo se u naše malo jače disanje. Ostani u tom položaju.
uvijek volim da kažem jednu molitvu i dalje ostanem u tom položaju. Molitva je najkraća molitva koja postoji, samo ima jednu riječ. I riječ danas je sloboda. I kad kažem sloboda, onda mislim na onu slobodu koju mi želimo da postignemo i koju osjećamo kad god uspijemo da izađemo iz te naše glave i da uđemo u tijelo, da uđemo u taj mir koji zrači, pa tu sreću, tu sigurnost, to neko znanje da je sve dobro. Tu slobodu bi volio da vi sebi kažete mentalno tu riječ. Ponovije i dopusti nek ti ta riječ ide kroz tijelo. Znači ponovi tu riječ, sloboda. I dalje si u tom položaju djeteta. I želim isto da mislimo na onaj narod kome je mnogo teško ovih dana, kojima ta riječ sloboda malo znači. Želim da zajedno, bilo gdje da smo sad, na raznim mjestima, ali da zajedno ujedinimo se i da poželimo njima sve najbolje, da oni nađu na svoj način taj mir i tu slobodu. I kad poželimo drugima, mnogo je važno da mi sebi osjećamo da možemo da dođemo. Jako su samo nekoliko trenutaka, malih sekundi koji ubacujemo u sebe tu riječ sloboda. Uvijek se vrati sebi i ponovi sloboda. Pošto onaj čovjek koji osjeti slobodu u sebi, jako su tu mali trenuci, ali taj čovjek može i drugome čovjeku da poželi i da se moli za drugi narod. Znači, uvijek vratiš se svojoj slobodi. Kad sljedeći put izdahneš, ideš opet nazad, pršljen po pršljen se podigni, glavu na kraju, sjedni, još su oči zatvorene i diši dalje. Diši dalje i osjeti taj dio slobode koji će da oživi, koga želimo da nađemo. Bravo. Onda otvori oči i sjedi na pod, na jastuk, na stolicu, kako god želiš. Nađi se udobno mjesto. Jeste. Bitno je kad sjedimo da smo uspravni, da leđa jednostavno ne ukrive, da nismo u ovom položaju i da se ne naslonimo negdje, već da pokušamo da sjedimo, uspravno znači da su nam ramena malo povučena pozadi. Da, samo malo. I brada je malo pala prema grudima, nije mnogo, već je samo malo, lagano. Jeste, tako nam se ovi prvi sedam pršljenje malo dignu na gore. Bravo, zatvori oči. Idemo u kratku meditaciju, 5 minuta. Prvo ću da vas uvedem i onda ću da vas pustim sami. Samo malo da osjetite kako se sluša, kako se posmatra to što nam prolazi kroz glavu. I kad se glava počne da se ojača, da sve više i više
nam govori, pokušaj da se vratiš osjećaju tijela koje se puni i prazni samo od sebe. Prsa se dignu i one se spuste. Pokušaj da pratiš taj dio sebe koji sam od sebe će da diše. I sad polako jače diši. Dahni malo jače.
Izdahni. Otvori oči. Znači, ova kratka meditacija gdje vas ja pustim, hoću da vam pokažem da je veoma teško, da ako nemaš taj neki trik, neku pomoć, kao rastezanje, kao jako disanje, da uđeš u to mjesto o kojem stalno govorim vama, u vama postoji neki dom, neka kuća koja je kroz mir da se otkrije i da zrači svu tu ljepotu. Ali kad vi sjedite u meditaciji, vi ćete da osjetite koju moć vaša glava ima. I to je sasvim normalno. Ali ćete da vidite kroz vježbe, kroz kontinuitet, ako budete se bavili su tim, da će doći dan kad možete da sjedite i da dišete i da uživate to mjesto. Kad dođe taj dan, ćete da budete toliko zahvalni da ste uspjeli da smirite taj mozak, da mu oduzimete tu moć, da ga jednostavno i odmorite, da on može od sebe da počne da izbacuje te gluposti koje nam ne trebaju, te nepotrebne vjere koje nosimo od djetinjstva ili bilo od koga smo čuli ili vidjeli, jednostavno stvari koje nam kradu energiju, koje nisu uopšte potrebne. One mogu i same će da napuste kad vidu da smo nešto novo pronašli, da to novo posmatra, da to novo pruža mir. Onda ovo staro samo od sebe će da napusti svoje mjesto. Neće više se moći osjećati udobno u našem tijelu. I tako da stare stvari idu, a pravimo mjesta za nove stvari i bit će prelijepo. A do tada, znači, i dalje upotrebljavamo naše disanje, jako disanje, naše rastezanje, da uspijemo što lakše da pronađemo to mjesto u sebi. Sljedeće, idemo na vježbe disanja, kao i prošlu nedjelju, počet ćemo sa jakim disanjem, znači hiperventilacija, sjećate se, pogledajte još jednom. Kad prestanemo, molim te, polako prestajte, ne odjedan put da zaustavite, već sve lakše i sporije i sporije, i kad dođete do prirodnog disanja i dalje dišite, osjetite pritisak koji će da vam se digne i osjetite njega i pratite ga do kraja i upijte to, taj osjećaj pritiska. Ajde, probat ćemo prvu rundu. Zajedno zatvorite oči. I ja ću da vam najavim. Udahni, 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 sadrži. Izdahni do kraja, izdahni, izdahni. Saslušaj. Udahni opet, udahni, udahni, udahni. Sadrži. Izdahni do kraja, izdahni i dalje, i dalje, i dalje. Sad idemo brže. Udahni, izdahni. Udahni, izdahni. Dalje, udahni, izdahni. Udahni, izdahni, udahni, izdahni. I brže. Ajmo ljudi, brže, dalje. Ti u svom tempo, brže. Usporiji, usporiji, dalje diši, ne zaustavi disanje, samo lakše. Pritisak posmatraj. Dalje diši, upij svaki tren.
u sebe. Dalje diši, prirodno disanje. S ovom vježbom ćete lako da izađete iz glave. Idemo drugi krug. Udahni, udahni, sadrži. Izdahni. Udahni. Izdahni. Udahni. Izdahni. Brže, udahni, izdahni, udahni, izdahni. I brže, ljudi, brže. Dalje diši. Uspori. Oči su zatvorene. Osjeti cijelo tijelo, srce, prsa. Diši dalje. Napuni se sa tim mirom koji zrači. Nek ti prođe kroz tijelo. Dalje diši. Idemo, zadnja runda. Udahni, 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 sadrži. Izdahni. Udahni, izdahni. Udahni, izdahni. I dalje, udahni, izdahni, udahni, izdahni. I brže, ljudi, ajmo, zadnja runda, idemo. Dalje diši, oči zatvorene, osjećaj, pritisak. Zadnja vježba. Udahnemo duboko. Izdahnemo tri puta i mentalno kažemo riječi sebi: ja sam srećna. Ili ja sam srećan. Znači ovako izgleda. Ajmo zajedno. Udahni tri puta. Nastavi. Udahni i ja sam srećna. Dalje. Ja sam srećna. Mentalno sebi izgovoriš, znači ne otvaraju se usta. Zamisliš te tri riječi. Prva je ja izdahneš, drugi put sam i treća srećna. I dalje. Samo pokušaj sad lakše, ali još uvijek tri puta izdahnemo, još uvijek
Zamislimo riječ ja sam srećna. Ali pokušaj na blaži način. Ne moraš više toliko jako da izdahneš, već tri puta blago. I kad ublažiš sebe, onda počni da dišeš prirodno i dalje su oči zatvoreni. Saslušaj svoje tijelo, kako se sada osjeća posle ove vježbe. Prirodno diši dalje. I završavamo svoje vježbe sa zvukom. Idemo. Om. Znači, vi za sebe kod kuće, ja vas ne čujem. I slobodno, sa punim plućima. Saslušajte kako tijelo vibraciju daje kad zvuk izađe iz vas. Kako tijelo reaguje kad taj zvuk prolazi kroz nas, znači saslušajte, zatvorite oči i pokušajte da osjetite sebe. Udahnemo i počnemo. Pet puta. Bravo. Otvorimo oči. Znači, nije bitno da li kažemo om, da li kažemo amin. Ne radi se o religiji. Radi se da osjetite kako, kao talas idu kroz vas, kako osjećate vibraciju svoga tijela kad pa baš ne štedite tim zvukom, tom kad uzdahnete i kad udahnete i kad izdahnete tu riječ, bilo šta da je, možete kažete amin. Nije bitno da osjetite šta tijelo radi. I suština naše vježbe je uvijek da se vraćamo tijelu, da nam tijelo pomogne da osjetimo da smo živi. Znači, život, kao što sam rekao na početku, nije samo riječ, ona ima osjećaj. I kad dođete do tog osjećaja, vama će da se svidi, da vi razbudite sebe sa tim osjećajem. Nema ništa ljepše. Ne možete sporediti sa nikom drugom praksom nego kad nađete put do tog mjesta u sebi i kad ga razbudite, to je nešto prelijepo. I naravno, iz početka je trening, ljudi, ja sam vam to rekao i stalno ću vam govoriti da svaki čovjek to ima u sebi, to živi u njemu. I vjerovatno smo i došli na ovaj svijet da se nađemo, da se vratimo tom mjestu. Najvjerovatnije je to naše ispunjenje života.
da pronađemo tu Božiju moć, tu, taj Božji dio u sebi. I Sveto pismo je napisalo da je napravio Bog nas po obliku njega. Znači, i nisam jedini čovjek koji to priča, ima ih mnogo i danas dan koji žive, koji prate taj način života, zato što su osjetili to i ne mogu više bez toga. I prije hiljade i hiljadu godina su stalno ljudi pokušali da kažu, slušajte, nešto ima u nama da se nađe, vjerujte, idite prema tome, ne napustite tu vjeru, ne dajte da vas đavo odnese, što je naša glava. Znači, to nam je jedini đavo koji postoji u ovom svijetu, je to što se nama stvara, što dopustimo sebi. Ali kad nađemo način čišćenja, kad nađemo način da usporimo te glasove, da ih kao sa daljinskim, da ih spustimo dole malo, osjetit ćete te da u vama nešto drugo živi. I to je u suštini naše vježbe. Ovo što smo danas radili jeste malo uticalo na tijelo, pogotovo one vježbe kad dignemo ruke gore, ali ja sam stio sutim da vas dovede malo do nekog dijela neugodnosti, nekog stresa, pošto tad ćete da osjetite koliko je važno da još dublje dišete, da još jače ulazite u to svoje i da ne dopustite glavu da vam smeta. Ove vježbe možete do sljedeće nedelje i svako jutro, svaki dan, pogotovo isto, znajte, onaj dio kad rastezujemo noge, da možemo lakše da sjednemo u taj položaj, one će da vam pomognu. Ako svaki dan ih vježbate, vidit ćete da će vam lakše da padne, da sjednete u krstenih nogu. I sljedeće nedelje ćemo opet da ubacimo jednu drugu vježbu koja će nam malo to da rastegne i sve lakše i lakše da uđemo u taj položaj. Eto, ljudi moji, sad ću da zaustavim snimanje.